Izložba pod nazivom Boje moje vjere, umjetnice Ivane Čavar, zatvorena je nakon više od mjesec dana što se mogla razgledati u samostanu Hercegovačke Franjevačke provincije u Zagrebu. Autorica ove izložbe, akademska slikarica i širokog brijega, svojim talentom i radovima ostavlja snažan utisak mnogima koji su se s njezinim slikama susreli. Izložba se zove Boje moje vjere, Evo, kao da je nekako vjera tog čovjeka Hercegovca dobila svu svoju ljepotu i svoju nježnost i svoju e, dragost u ovim nekim e, čudesnim slikama koje su vrlo zemaljske, a, a vrlo nebeske. Ivana Čavar svojoj vjerskoj tradiciji da je dragocijen i vrlo prepoznatljiv stil u modernom vremenu. Diplomirala je slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu i magistrirala sakralnu umjetnost u Širokom brijegu. Iza nje su brojne samostalne i kolektivne izložbe, puno puta je i nagrađivana, a trenutno radi kao docentica na Akademiji likovnih umjetnosti u Širokom brijegu. U tom moru agresije na ljudsku dušu, u tom moru agresije na ljudsku pamet, spoznaje, percepcije, nešto ovako vidjeti je u istinu ozdravljujuće ovdje, ovdje, kad gleda čovjek ovu, ove slike, u stvari otkriva u sebi neku ljepotu koja korespondira i paralelno stoji negdje u nama i na ovom platnu. I čovjek dok gleda slike, u stvari gleda svoju unutarnju ljepotu i zašto čovjek u stvari, što je sve spreman otkriti na zidu, u slici, ali u stvari konačno i u sebi. Jer slika uvijek govori nešto što mi evo želimo i tražimo kao što Fr. Svetozar kraljević kaže slika ima svoj posao njoj je smisao biti na zidu i komunicirati s ljudima koji ju dolaze vidjeti